Većinom je vodeći uzrok smrti u ekonomski razvijenim kao i zemljama u razvoju. Brojna istraživanja pokazuju da muškarci najviše obolijevaju od raka pluća, prostate i želuca, dok žene većinom obolijevaju od raka dojke. U cilju prevencije i buđenja svijesti kod naših građana organizovan je događaj Priče iza bolesti. Budući da nekako kod nas uvijek se radi ili samo predavanje liječnika ili to budu neke jednostavno neke akcije tih udruga, htjeli smo to sve spojiti na jedno mjesto, ujediniti i dobiti tu zapravo cijelu situaciju, odnosno pravu stranu priče. Organizatori ovog događaja ističu da su pacijenti nerijetko nezadovoljni pružanjem usluga zdravstva i da se kroz ovakve projekte pokušavaju pronaći rješenja za ove probleme. Pacijenti nisu uvijek zadovoljni sa liječnicima s obzirom da su prezauzeti i ne mogu se baš uvijek posvetiti svom pacijentu. Tako da mislim da je jako bitna ova komunikacija koju ćemo pokušati večeras ostvariti među njima kako bi se taj problem i rješenje napokon pronašli. Buđenje svijesti građana i kontrole zdravstvenog stanja najbitnije su stavke na koje se ukazuju ovim projektom. Podizanje svijesti kod žena, naših sugrađanki, s ciljem da preveniraju, da idu redovito na kontrolne preglede, da rade mamografske preglede, ultrazvučne preglede, da ne čekaju da se razbole i da kad bolest već uzme maha, da se javlja. Iz udruženja Novi pogled zaključuju da se pri nedostatku programa prevencije iz tog razloga organizuju ovakvi projekti kojim se apeluju žene da uzmu zdravlje u svoje ruke. Kontrolnim pregledom i javljanjem doktorima jednom godišnje utječimo na poboljšanje svog zdravstvenog stanja te na taj način preventivno djelujemo na pojavu malignih bolesti.